Nisam ja ne. Ne iš plesni ne pa. Jer, daj Bože mi nešto kaže, ići kako ću izgovorim. Dakle, ne sveći sam stres. Ja ću zvaći. Ja ću zvaći. Ja ću zvaći. Ej, mene bluci kako bude proziva, ću ići bez ličnih frustracije. Vidjana! Koliko imaš piva? Možda mi pozajmiš jedno? Hvala. Te naš. Slušaj me. Pre nego što dođe sledeći par. Htjela sam da ti dam nego... Htjela sam cijelo da ti pogledi. Htjela sam cijelo da ti dam. Davo, htjela sam cijelo da ne...